Možda u svom srcu nosiš duboko osjećaj poraza. Možda imaš osjećaj da se tvoj život polako bliži kraju, a kada napraviš osvrt na prošlost svoga života, onda poraz za porazom. Mi svećenici imamo tu veliku milost da u ispovjedi susrećemo se sa nevjerovatnim životnim pričama. Susrećemo se sa osobama koje su 30-40 godina živjele u teškim grijesima. I 50 godina. Osobe koje su puno toga krivo napravile u svom životu. Osobe koje su se gotovo svakodnevno opredjeljivale za grijeh. Međutim, u jednom trenutku dotaknula ih je Božja milost. Pohodio ih je živi Isus Krist. Neobjašnjiva milost. To je dar Duha Svetoga. I to je dokaz da Gospodin ne odustaje niti od jednog čovjeka. Meni je to fascinantno. Ja kad o tome razmišljam, nevjerovatan je naš Otac Nebeski. Ne odustaje niti od jednog čovjeka. Ako sam 50 godina činio zlo i drugi ljudi digli ruke od mene, drugi ljudi pobjegli od mene, reći ćemo i s razlogom, možda sam nekom zaista toliku štetu nanio da osoba više nije mogla biti u mojoj blizini. Međutim, Isus ne odustaje od čovjeka. Isus je došao potražiti i spasiti. Isus je došao otkupiti. Isus je došao proliti svoju krv za svakog čovjeka. Možda se upravo tako osjećaš. Upravo ti, dragi brate, draga sestro, koji slušaš ovu emisiju. Poraz je u mom životu. Moj život je jedan veliki poraz. Ali ohrabri se. Neprijatelj te upravo želi uvjeriti u to da je tvoj život jedan veliki poraz i da ti nema spasa. Citat na koji se oslanjamo u ovom tjednu kaže: ubit će ga, ali će on ubijen nakon 3 dana ustati. Tvoje srce na neki način ubijeno, ali Isus je uskrsnuo. Isus je također bio ubijen, ne zbog vlastitoga grijeha, ne zbog grijeha cijelog čovječanstva, završio na križu, bio ubijen, ali nakon 3 dana ustao iz groba. Isus je uskrsnuo i pruža tebi i meni ruku spasa. Dragi brate, draga sestro, uskrsli Krist ti upravo kroz ovaj citat, kroz ovo prekrasno nedeljno evanđelje, pruža svoju ruku i poziva te na povratak. Pozivate da predaš mu svoj život u potpunosti. Pođi na sakrament pomirenja. Pođi u svoju obližnju župu ili moli Gospodina da ti providi svećenika kod kojeg ćeš se moći zaista temeljito ispovjediti. Ja kao svećenik doživim promjenu ljudskog lica nakon duboke iskrene ispovjedi. Ljudi dođu potišteni, slomljeni. Nakon sakramenta pomirenja vraća se sjaj na lice. Vraća se osmijeh, i to na iskreni osmijeh. Čovjek doživi duboko rasterećenje u svome srcu. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Ubit će ga, ali će on ubijen nakon 3 dana ustati. Jedino Isus ima tu snagu da uskrisi tvoje i moje srce. To se na osobit način događa upravo u sakramentu pomirenja. Ohrabri se, dragi brate, draga sestra. Tvoj grijeh nije veći od Isusovog milosrđa. Tvoj grijeh nije veći od njegove ljubavi. Isus ti daje novu šansu. Isus ti pruža svoju ruku. Hrabro, hrabro, Bog te beskrajno ljubi.